Rješavamo zadatke, matematika 3, poglavlje 1.1, zadatak 16.2 i 17.3. Zadatak glasi, odredi glavnu mjeru kuta alfa ako je zadano da je alfa je 2000 stupnja. Ovo su malo veće formule, ja slabije nešto vidim u zadnje vrijeme, vi ste dobili A5 format takvih formula uz zbirku, ja? Pa unutra imate ovdje dole ovu formulu. Ja? Idemo sad riješiti ovaj zadatak. Dakle, glavna mjera ćemo označiti sa alfa crteno. Znači alfa crteno je alfa, pišemo 2000 stupnjeva, minus ovaj znak, pa pišemo 2000 kroz 360, zatvorimo taj znak, puta 360 stupnjeva. Ovo se čita prvi cijeli manji broj. Pažnja, prvi cijeli manji broj. Dakle, idemo. Dalje pišemo alfa crteno je 2000 stupnjeva minus, kada ovo podijelimo kalkulatorom, dobit ćemo 5,5555 i tako dalje, puta 360. Prvi cijeli manji broj od 5,5 je, dakle imamo ovdje, crtamo, ovdje je 4, ovdje je 5, ovdje je 6, ovdje je 5,5. Prvi cijeli manji broj je broj 5, idemo u lijevo na broj. U lijevo su manji brojevi, jel? Dakle, pisat ćemo to da je to 2000 stupnjeva minus 5 puta 360 stupnjeva. Tu sam zaboravio napisati stupnjeva. Dakle, to će biti alfa crtano je 2000 stupnjeva minus 5 puta 360, ako vam ne ide, ukucate u kalkulator. Dakle, pišem vam 5 puta 360, to je 1800. Minus 1800 stupnjeva, dakle, naša glavna mjera ovog kuta je 200 stupnjeva. Riješili smo je. To bi bilo to.